Pa ne znam zašto bi sjednica vlade trebala biti ikakav sukob ili uvlačenje. Ono što ću ja učiniti kao predsjednica Republike Hrvatske, prvo ću pozvati Zorana Milanovića na suradnju i da razgovaramo o tome u kakvom se stanju nalazi Republika Hrvatska. Vaše, naravno, navodno konkretne mjere i potezi ne vidim čime su urodili, zato što evo padamo već 12. kvartal. Ekonomist i svi drugi relevantni čimbenici u svijetu kažu da smo među najgorim državama u svijetu, a vaš prethodnik je pokazao da se sazivanjem, odnosno iniciranjem sjednice vlade ipak mogu stvari promijeniti i pokrenuti rasprava.